Danas ćemo potpisati ugovor za stipendiranje tijekom akademske 2023. i 2024. godine. Ove godine na javni poziv prijavilo se 235 studenata, ukupno je bilo 305 prijava, s obzirom da mogli ste se prijavljivati na više kategorija. Dobar broj prijava zapravo se prijavljivao i na druge stipendije, tako da je ukupno 73 studenta dobilo stipendije, da li državne, da li županijske, gdje zapravo su odustali od naših stipendija, gradskih, a danas ćemo potpisati ugovore sa ukupno 121 studentom i studenticom. Važno za reći, znači da sve prijave koje su bile valjane, koje su nam zapravo preostale, svi će zapravo dobiti stipendiju ove godine. Čini mi se da 40-ak prijava je bilo nevaljalo, koji zapravo neće dobiti stipendiju. A svi čije su prijave valjale, stipendiju će od grada Đakova ove godine dobiti. Iznos je kao i prošle godine, 160 eura mjesečno kroz 10 mjeseci. I čini mi se da danas kada potpišem da će praktički već danas popodne počet isplate, tako da možda nekakva božićnica studentima. Ja bih samo evo na kraju 2023. godine svima zaželio sve najbolje i za Božić koji nam je u blizu, i da u idućoj 2024. Budete dobri, marljivi, želim svima uspjeh na studijima. Bitno je da mladi što više studira, da se maknete od kuće, ako smijete tako izraziti, da budete slobodni, da istražujete, da se razvijate. No jednako tako bitno je da uvijek znamo od kud smo i da imate osjećaj čvrstog sidra ovdje u Đakovu, gradu Đakovu. Pa evo, uz moju nekakvu želju da što više vas ostane u Đakovu, u Hrvatskoj, naravno neki od vas će otići i van, otići i negdje dalje, to je sasvim normalno, ali svi oni koji žele, neka ostanu ovdje. Evo, toliko od grada Đakova i od mene, svima sve kažem najbolje za Božić i za Novu godinu vama i vašim obiteljima. Evo, sad ćemo potpisati ugovore, možemo?